Draga Vlado, znamo iznutra, iz institucije, znamo od naših proizvođača da vi, firme vaših ljudi, HDZ-ovaca, ali i one bivše vlade SDP-a, ljudi na lokalnim razinama, u javnim poduzećima, su primili i primaju mito da na svaki način opstruiraju hrvatsku proizvodnju. Ova vlada nije u stanju odgovoriti na pisma, nije u stanju odgovoriti na upite. Desetljećima ste svi štitili Ivicu Todorića koji je uništavao ove ljude koji su danas ovdje, hrvatske poljoprivrednike, proizvođače. Poslušajte ove ljude i njihove priče. Oni vam svjedoče sa terena. Proizvođače financiraju, nas uništavaju. Jednostavno, toliko od mene za... Šta da vam kažem, druge nema. Mi smo došli tu upozoriti na abnormalan uvoz koji nas kao proizvođača ubija. Mi jednostavno nemamo više računice uopće proizvoditi jer centri nama plaćaju na otkupu povrće, voće, meso, mlijeko, jaja ispod svih proizvodnih cijena. Ako se nešto ne promijeni uskoro, poljoprivreda će vam se kroz 3 godine ugasiti, pa ćete jesti uvozno, neprovjereno. Znači da je hrvatski proizvod u školama, bolnicama, vrtićima, a ne uvoz. Jako proizvođač ne mogu ući u bolnicu, niti vrtić, niti školu, niti u jedan centar. Ovo će se nešto tu morat promijeniti. Jer to nije samo naš sektor, to su svi sektori. Glas ovih ljudi će se čuti. Ministre Marić, je li Austrija u Europskoj uniji? Zašto svaka država Europe štiti svog proizvođača, a hrvatska vlada ne štiti hrvatskog proizvođača? Zašto u Austriji se ne uvozi voće, osim kad fali domaćega voća? Zašto se u Hrvatskoj tone i tone povrća, voća i raznih drugih proizvoda svake godine bacaju na otpad? Svaki komad ovoga predstavlja 10.000, 100.000 drugih lubenica i inog voća i povrća koje će ove godine biti bačeno, uništeno, zaorano, sistematski uništavaju hrvatsku proizvodnju. Bajke koje slušamo na televiziji od ministrice poljoprivrede, prije od bivšeg ministra poljoprivrede i raznih drugih ministara u praksi ne funkcioniraju. Tisuće i tisuće ljudi razmišlja o odlasku iz Hrvatske, o prestanku proizvodnje, o smanjenju proizvodnje. Dosta im je tog terora, stanje je neodrživo, računice ovi ljudi nemaju nikakve, a vi ćete se onda čuditi gdje je nestalo hrvatsko selo.